Dobro. Kakvi su uslovi, uvjeti, ono šta, kakvi su šartovi pri ljudima koji svjedoče? Znači, ne može svako ni svjedočiti. Ne može svako ni svjedočiti. Jer svjedočenje je, braćo, šehadet je za sve što čovjek kaže. Šehadet je bitna stvar. Ti svjedočiš i bit ćeš pitan za svoj šehadet. Zato će naći ljude, kažu, sve hođe u Bosni brzo klanjaju. Sve kaže hođe u Bosni brzo klanjaju. Jahi, to je šehadet. Jesi ti klanjaju za svih hođa u Bosni? I za oni, i za u Brčkom, i ne znam, i što imaju, ne znam, i u Krajini, i ne znam, u Republici Srbije. Sve jednog imama se klanjaju. I sve si vidio da brzo klanjaju. Ili ti je došlo u najmoju ruku za sve jednog imama potvrda. I imaš i napisani na spisku kako koji klanja i koliko klanja akšami i sve. Reci, ako moraš već kazati. Reci, neki imami brzo klanjaju. U redu. Ali da kažeš svi imami, to je šehadet. I za taj šehadet ćeš biti pitan. Je li tako? Nije dozvoljeno. Znači, čovjek treba paziti na... I danas je, braću, po pitanju šehadeta, moraš čovjeka za 20 eura, moraš kupiti, čovjek svjedoči šta hoćeš. A kako hoćeš svjedočiti? Prema naručbi. Molim? Prema naručbi. Je prema naručbi, baš tako. Kako ga naručiš, kako tražiš, tako ti tako ti svjedoči. Pa ovi svjedoci koji su i pri braku, moraju imati uvjet. Prvi uvjet za njega jeste da je pametan i da je punoljetan. Pa ako je lud, a punoljetan ne vrijedi. Ako je razuman, a maloljetan ne vrijedi. Mora znači biti pametan i mora biti punoljetan sa šerijetskog aspekta gledanja. Sa šerijetskog aspekta gledanja. Ne, znači, svjetovnog 18 godina. Nego mora biti, znači, sa šerijetskog aspekta punoljetan. Pa ako bi se drugačije uradilo, nije ispravno. Mora biti musliman. Mora biti musliman. I nema razilaženja među ulemom ako su supružnici muslimani, pa muž i žena su, mlade mladožene su muslimani, mora, tada se svjedoci moraju biti ko? Moraju biti muslimani. Znači, tu nema razilaženja među islamskim učenjacima. Ali ti ženiš, na primjer, kršćan ili židovkinju. Jel u redu? Kaže Ebu Hanife da tada može biti svjedok ko? Krš. Može znači biti svjedočiti neko sa njene strane. I tako je, to je isto mišljenje odobro Ibn Hazm. To mišljenje je Ebu Hanife, Ibu Jusa. A drugi to brane. To Hanbelije i Šafije brane. Da bude svjedok od nemuslimana. Kod Ebu Hanife kaže, ako je dozvoljeno da oženi kršćanku ili židovku, onda je preče da je dozvoljeno šta, da bude i svjedok? Kršćan ili židovku. Mora biti muškarac. Mora biti muškarac. I ovo je stav, ovo je opet izbor, a ne... Šafijski i Hanbelijski učenjak. Oni kažu mora biti muškarac. Kod Ebu Hanife i Ibn Hazma može biti muškarac i dvije žene. A kod Ibn Hazma mogu biti četiri žene. Dvije za jednog. Yes. Ima ponovite ovo. Znači, kod Šafija i kod Hanbelija... Kod Šafija i kod Hanbelija mogu samo muškarci. Pišeš? Samo muškarci. A kod imama Ebu Hanife i Ibn Hazma mogu jedan muškarac i dvije žene, s tim da Ibn Hazm kaže, pa kad bi bile i četiri žene ne smeta. A Ebu Hanife kaže, šta, mora biti obavezno među njima? Jedan muškarac, mora biti šta? Jedna muška ruka. Jeste. Peti uvjet je da bude adalet. Četvrti? Peti. Prvi je onaj, prvi je razum i da bude, jeli, punoljetni. To su dva. Nije bitno, možete vi se staviti po tri, ako su tako numerisali, to nije problem. Da bude adale. Adale je da nije fasik. Kao što smo se umili po pitanja koga?
Staratelja. Kod staratelja sam spomenuo da ne bude fasik, da je to od uvjeta da ne bude šta? Fasik. Pa smo kazali da jedni kažu uvjetuju, drugi ne uvjetuju, znači da, da ima otvoreno, da čini znači prijestupe i griješenje. I to je opet šart kod Šafija i kod Hanbelije. Pa ako mu je nepoznato stanje, njegov hal je mestur, ne znamo ko je, ne znamo šta je, znamo čovjek je, je li tu je svjedok, došao je kao svjedok, ne zna se o njegovim grijesima, očito da ih čini, može biti šta? Može biti svjedok, jesu. Što se tiče Hanefija, oni kažu ne smeta da budu ovaj svjedoci, fasici, dvojica fasija, kad došlo da su muslimani, da posvjedoče, ne smeta. I šesti uvjet je da čuju, da ne budu, da ne budu gluhi. Da ćeš u gluhom sjedi i ne znaš šta, mora čut to. Ili daleko, ili u drugoj prostoriji, nekoga odvojio tamo negdje. Ne, mora biti tu i mora čuti pristanak, znači, koga? Staratelja i mladoženje, i dvojice. A mlada govori, znači, ako je djevica, ako je udovica. A ako je djevica, znači može prešutiti. Može prešutiti.